Otvori fino usta. Otvori usta. Otvori! Nemoj mi tako, zaveži mi ga. Otvori usta, Maca. Da te snimim. Tako. Gde? Zini. Pa ne može, neće da zimi. Zini, Hasane. Drži usno dole. Drži. A ovdje sam negdje drži. Ma nema on buktić. Daj gdje mama. Kod laka. Ma nema, ovo ti nešto. Gdje da vidim? Daj, kod laka ti se drži, Allaha mi, gdje? Gdje zimi? Evo ovdje pretrikat ima možda malo. Gdje? Da ja ću. Čekaj, ban ti. Ma gdje, ne budal, daj dosta si ga mogu izvatiti sad da hoćeš. Zim, negdje mleko. Evo gdje se on drži, evo. Naprijed. Čekaj, Eno ban. ispada. Kad se muči. Sad čekaj, da vidim. Da ga snimim. Da vidim nek bila. Kakav se. Allah. Pa nema buktić samo. A ja naprijed mu se držala, ali evo vidite. Evo mu se držala. Ja prstom čuvnu, on ispada.